kraju ipak uspjeti doći do... Dakle, vi mene ne razumijete. Ja vam jasno kažem, ovo je odluka koja je na svakom zastupniku i njegovoj savjesti. Pa neću ja trčati niti za Sandrom Benčić, niti za SDP-ovcima i moliti ih da glasuju. Na njima je kako će glasovati. I na njima će ostati povijesna odgovornost ako ova odluka bude kriva. I na njima je to. Dakle, ne treba ih nagovarati. Neka slušaju što će danas govoriti zamjenik glavnog tajnika. Dakle, drugi čovjek NATO-a, još jednom ponavljam, drugi čovjek, organizacije koja vjerojatno broji preko 900 miliona ljudi, a o financijskoj snazi, vojnoj snazi neću ni govoriti. I sada tu neki naši zastupnici koji vjerojatno u životu nisu održali dva sastanka sa stranim predstavnicima govore o tome što je dobro za Hrvatsku. I s podcjenjivanjem se odnose prema svemu onome što smo radili zadnjih 30 i nešto godina. Neodgovorno, neozbiljno i loše.